Treba li gospodin Kinder voditi sam možda ostavku ili čekati da se dogovore predsjednik vlade i taj slučaj je slučaj od srpnja ove godine, dakle kada je ovaj ured gdje sam ja na čelu zapravo zatražio detaljno izvješće o računovodstveno, knjigovodstveno, pa reći ću, ne mogu reći propustu, ali ne mogu trenutno upotrijebiti neku težu riječ. I to je rezultiralo da je ured vijeća zapravo napravio detaljne izvide koje su sad završili. Ali ja jako pazim što ću reći, jako ću paziti da nešto što je klasificirano, osnovno klasificirano, jer nevezano što sam ja trenutno oporbeni političar, mislim da institucije koje su bitne u Hrvatskoj, a to su i VSOA i SOA, recimo što ste vi rekli, zapravo trebaju imati jedan mir. A u vezi konkretnog slučaja, postoji nešto što se zove zapovjedna odgovornost. A ta zapovjedna odgovornost je zapravo u ovom slučaju, nažalost, očita. O pojedincu, nevezano gdje se nalazi u kojoj instituciji, dakle ovisi što, kako će on sam postupiti. Ali znate, ili možda ne znate, da su zapravo predsjednik i premijer su potpisnici izbora, dakle čelnih ljudi hrvatskog obavještajnog sustava. Dakle, da li je to SOA ili VSOA, to je u principu generalno nebitno. A ono što radi odbor, dakle saborski odbor, zapravo će dati određeno mišljenje ako će se doći do izbora novog čelnika tog tijela. Imam, ali vam to neću ispričati. Dakle, ja ne pripadam, ajde nekog ne uvrijedim, dakle, ljudima koji imaju određen certifikat i koji brže bolje kad nešto pročitaju, sazivaju pres konferencije. Mislim da to nije dobro prema društvu i to nije dobro prema državi. Dakle, te stvari se moraju rješavati unutar sustava. Dakle, vidljivo iz ovog primjera, čak ću ih pohvaliti malo, dakle da sustav funkcionira i da se devijacije, ako se dogode, dakle mogu rješavati unutar sustava. Mislim, to je vrlo važno, dakle nije to glupost, nije to da ne potrebujem neku grubu riječ koja počinje sa P, dakle to su vrlo osjetljive stvari. A osjetljivim stvarima u svakoj normalnoj državi, dakle, razgovaraju ljudi koji su za to odgovorni. Dakle, bez previše uplitanja drugih nekakvih dionika, zato nam to ruši onda sam kredibilitet države. S obzirom da kažete da se radi o ozbiljnim stvarima, onda javnost mora znati rade li još uvijek ti ljudi, jesu li izrečene nekakve mjere? Gledajte, što se tiče vašeg pitanja, ja ću reći samo da sustav funkcionira, a svi ćete vi zaključiti iz mog odgovora što sam na to mislio. Hvala.